Natjecanje u drugoj ligi Istok polako se privodi kraju, dok će se do kraja košarkaši rekord tima iz Orijovca s Belišćem boriti za drugo mjesto. Obje ekipe imaju po 4 poraza, s tim što su Belišćani na drugoj poziciji iz razloga što imaju 10 pobjeda, a Orijovčani 9. Naime, sastav trenera Krištije ima odgođenu utakmicu iz 12. kola u Vinkovcima. U slučaju da oba kluba prvenstvo završe s istim učinkom, što je lako moguće, u toj situaciji će drugo mjesto pripasti Belišću, koje ima bolji međusobni omjer u odnosu na rekord tim. Međutim, biti drugi ili treći u ovom slučaju je sasvim svejedno, dok su ove godine najbolji košarkaši Đakova, koji će u kvalifikacije za prvu ligu. Ja sam isto malo odsutan, idem u Zagreb, neko to predavanja vamo tamo, onda nisam tu neke utakmice. I sve u svemu, tako je, dobro smo mi to izgurali, mislim da to je sasvim solidno danas u Orijevcu i to je, mi smo u vrhu, bit ćemo drugi i treći, to je naš domet i to je to. Na dvije utakmice zaostale i to završimo i onda, a dobro, malo da je pauza, malo dugačka, to je malo problem, ali onda ćemo opet vidjeti što će biti. Od 4 poraza tijekom ove sezone košarkaši trenera Krištije 3 su doživjeli u prvom dijelu prvenstva i to sva 3 na gostovanjima u Đakovu, Belišću i Slavonskom Brodu, te nedavno prvi u svojoj dvorani od novog prvaka Đakova. Orijovčani imaju vrlo dobru momčad na čelu s organizatorom igre Sašom Radosavljevićem iz Nove Gališke, koji je u A1 ligi igrao i za ondašnji Svjetlost Brod. Prvi centar ekipe je Filip Grgić iz Garčina, dok su tu i ostali Brođani, braća Marko i Matej Karlović, pa Mihovil Kraljik, Toni Teskera i Domagoj Junačko. Svakako iznad očekivanja. Jel? Imamo Mateja Karlovića koji je prvi strelac lige uvjerljivo. Jel? I kad se sjetimo da prije početka sezone malte nismo ni jedan zajednički trening odradili. I mi koji smo trebali igrati, na primjer ja koji sam trebao igrati 10 minuta, igrao sam 40 minuta. Tako da ovo je iznad svakih očekivanja i svaka čast i ljudima iz kluba i dečkima koji su odradili ovu, ajmo reći, sezonu, ali još 2 kola ćemo odigrati do kraja. Uz nešto iskusnije igrače u rekord timu imaju i nekoliko svojih mladih igrača, poput Davida Edžeda, Patrika Čukića, te Luke i Domenika Šikića. Nakon poraza od Đakova, u odgođenom susjetu iz 7. kola Orijovčani su na domaćem terenu s 94-85 svladali posljednje plasirani osječki Sokol. U tom susretu su 4 igrača domaćih postigli sve koševe, i to Marko Karlović 37, Saša Radostavljević 25, Filip Grgić 20, a Domagoj Junačko 12 koševa. U Orijovcu se sve više govori kako bi se postojeća dvorana osnovne škole Stjepan Ilijašević trebala proširiti, te tako zadovoljavati kriterije igranja i u prvoj ligi. Pa ja se nadam i navodno ima i projekti i sve. Daj Bože da to zaživi, da konačno dobijemo dvoranu kakvu naš klub zaslužuje i kakvi samo mjesto Orijeva zaslužuje bolju dvoranu od ove što je trenutno je. Klub je već 37. 8. godina, uvijek je u tim ligama, nekad je bilo bolje, nekad lošije. Ali košarka je tradicija u Orijovcu i to bi trebalo zadržati što duže može. Daj Bože da uvijek bude košarka u Orijovcu. Svaka čast ljudima u Orijovcu za ovako malo mjesto, jel, i financijski prate i na sve načine, jel, tako da je ono svaka čast. Jasno je, koliko čujem, ima neki naznaka da će se dvorana proširivati i nadam se da ćemo i na godinu biti u ovom sastavu, ako ne i jači. Odigrat ćemo još 2 kola, nažalost opet bez Mateja Karlovića, ali ima neku kaznu. Odradit ćemo to što se kaže muški do kraja, moramo, jel, obvezao nas prema ljudima, prema klubu i tako. Do kraja natjecanja u drugoj ligi Istok košarkaši rekord tima uz odgođenu utakmicu u Vinkovcima još imaju gostovanje kod osječkog Sokola i domaći susret protiv Požege, s kojim će završiti ovu sezonu.